Poštovani gledatelji, dobar vam večer. U večerašnjem presingu govorit ćemo o sustavu socijalne skrbi na području grada Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije. Kako je novo nastala situacija utjecala na sam sustav pomoći našim sugrađanima i da li je ta pomoć zapravo povećana? Reći će nam moja večerašnja gošća, to je gospođa Anica Gusa-Krajinović, ravnateljica Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama i svim gledateljima i gledateljicama SB Televizije. Na početku razgovora, evo možda, kao što sam rekao u uvodu, da prokomentiramo novonastalu situaciju s epidemijom. Kako je ona evo utjecala na rad vašeg centra? Dakle, mi kao i sve druge institucije i svi građani ovog grada pa Republike i šire, bili smo prisiljeni se na brzinu prilagoditi novim situacijama. Ono što nam je dobro došlo, što smo na vrijeme shvatili da će doći do promjene u našem načinu našeg rada, odnosno organizaciji rada. Ono što je bilo jako dobro, što smo na vrijeme prepoznali potencijalni nedostatak i ovih zaštitnih sredstava i svega toga, tako da smo se mi s početkom te pandemije u našem gradu vrlo brzo prilagodili i krenuli s jednim radom koji je, nadam se, na zadovoljstvo svih građana ovog grada bio dobar. Jel? Što se tiče, da tako kažem, kliničke slike u vašem centru, prije nekoliko dana objavljena je vijest o jednoj oboljeloj djelatnici vaše ustanove. Kako ste reagirali u toj situaciji i funkcionirate li uobičajeno sa korisnicima vaših usluga? Dakle, mi vjerujem da se ne razlikujemo ništa od drugih institucija koje imaju takve osobe u kolektivu. Ono što je ovdje jako dobro za istaknuti, to je da je naša kolegica na vrijeme obavijestila, kada radi se o obiteljskom kontaktu, na vrijeme obavijestila da unutar obitelji postoji COVID pozitivna osoba. Ostala je kod kuće dok ne dođe red na njezino testiranje i evo, mi smo to bezbolno riješili. Dakle, nitko u kolektivu nije imao potrebu niti biti u samoizolaciji, niti je bio pozitivan. Što se tiče samog uredovnog vremena centra, dolaze li stranke uobičajenom dinamikom ili ste to sveli na nekakav minimum? Dakle, mi smo se prilagodili onim mjerama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo odmah. U početku smo imali onaj rad po grupama i slično. Sad, evo, kako je prilika i ovih vrijeme je takvo da naši korisnici mogu čekati ispred centra, dakle, ulaziti jedan po jedan sa maskama. Mi imamo, osim toga, i prostor koji je jako lijepo prilagođen sad u ovoj situaciji. Dakle, imamo jedan prijemni ured u kojem naši korisnici bez ikakvih problema mogu dolaziti, zatražiti zahtjeve, prava i usluge, sve ono što je u okviru naše nadležnosti. Dakle, naš djelokrug rada nije se ništa promijenio, niti su naši korisnici zakinuti u tom dijelu. Mi smo se dobro organizirali i, kažem, imamo sreću, imamo dobar prostor i djelatnici su to brzo prihvatili, jel, tu novu organizaciju. Da se malo vratimo unatrag, prije godinu dana sve nas je, nažalost, potresao događaj u Đakovu. Pa evo, koliko su se stvari, da tako kažem, pomaknule s mrtve točke u odnosu na protekli godinu dana. Što se tiče sigurnosti vaših djelatnika, kako je danas zapravo raditi u sustavu socijalne skrbi? Pa ja nekako primijetim da je svaki dan sve teže i teže raditi, s obzirom da ta jedna društvena slika je takva kakva jest i velik je pritisak na centre za socijalnu skrb, a onda samim tim i nekako nezadovoljstvo korisnika koji ne mogu sve svoje probleme riješiti putem sustava socijalne skrbi. I to je tako, evo, nekakav razlog, vjerojatno zbog kojeg dolazi do tih neželjenih situacija. Ono što smo mi uspjeli riješiti u ovih proteklih godinu dana, to je, dakle, ova fizička sigurnost, da imamo prolazni detektor metala, da imamo ručni detektor, da imamo ovu elektronsku bravu na ulasku, dakle da ovaj naš zaštitar može prije ulaska svih korisnika sve prekontrolirati, dakle porazgovarati svima, vidjeti doista što im je potrebno i onda kad dolaze socijalnom radniku i drugim stručnim djelatnicima da je to već jedan nivo sigurnosti o kojem oni više ne moraju voditi računa. Jel? Mogu se baviti svojim stručnim radom. Kada smo prošle godine negdje otprilike u ovo vrijeme razgovarali baš o ovom slučaju i kako je raditi zapravo u samom sustavu socijalne skrbi,
Spomenuli smo nekakav maćehinski odnos u to vrijeme ministarstva i nadležnih ustanova prema samim djelatnicima u sustavu socijalne skrbi, pa evo, je li se situacija nešto promijenila na bolje u posljednjih godinu dana? Da, ja sam i tada rekla, ako se sjećate, dakle, da mi imamo jako dobru suradnju s ministarstvom i uvijek mislim da je naša komunikacija prema ministarstvu ono što je odlučujuće i bitno za našu poziciju u centru. Dakle, mi jasno verbaliziramo sve ono što nama nedostaje, jasno ukazujemo na naše poteškoće i probleme i mogu reći da se kod nas situacija mijenja u pogledu djelatnika, u pogledu opreme, u pogledu uvjeta rada. Dakle, mi tu napredujemo svakodnevno. Koje su to usluge, evo možda malo da pojasnimo, koje vaši korisnici trebaju najčešće, je li se opseg posla možda povećao evo, s ovom novonastalom situacijom? Pa mi svi jesmo mnogi očekivali. Mnogi ljudi su ostali bez posla da. Zapravo. Mi jesmo očekivali s obzirom na i ove medijske natpise i na javnost i na reakcije, s obzirom da nas je zadesilo nešto novo s čim se do sad nismo susretali. Međutim, to povećanje obiteljskog nasilja, loše komunikacije unutar obitelji, nije ništa eskaliralo u odnosu na naša očekivanja. Dakle, mi smo bili negdje spremni na tu situaciju, ali to se nije dogodilo. Isto tako što se tiče novčanih pomoći, mi smo tu negdje u istom nivou kao i prošle godine u isto vrijeme. Dakle, nešto malo se poveća broj i onda imate opet ljude koji traže posao, koji aktivno sudjeluju i organiziraju svoj život. Tako da se tu u tom dijelu nije ništa bitno promijenilo. Primijetio sam, pripremajući se za ovaj razgovor, dosta raspisanih natječaja za posao na vašim internetskim stranicama, kako pripravnika, tako i za stalni radni odnos. Jesu li oni rezultat, evo rekli ste, nema nekog povećanog opsega posla ili je to popunjavanje kadrova koji odlaze u mirovinu? Dakle, mi smo konstantno godinama imali poteškoću sa stručnim djelatnicima, uvijek je nedostajalo djelatnika. S obzirom na one tadašnje statistike koje su bile i na tadašnjim, uvijek je bilo premalo stručnih djelatnika u centrima. I ono što sam rekla i zadnji puta, mi smo s nekakvim svojim aktivnim sudjelovanjem u svim aktivima ravnatelja i svemu tome došli do nekakve pozicije da bude jasno da nama u centru nedostaje djelatnika. I ovo je samo rezultat tog našeg predstavljanja problema na terenu. To su novi djelatnici, dakle i pripravnici i sve to. To je nešto što na temelju trenutne situacije, naših podataka, naše statistike, što smo mi uspjeli dobiti od resornog ministarstva kako bismo popunili kadrovski centar i kako bi to moglo biti kvalitetno, jel? Jedan segment vašeg posla je i rad na terenu. Što on zapravo obuhvaća i raste li broj slučajeva u odnosu na prijašnje razdoblje? Da. Rad na terenu je sastavni dio svakog postupka u centru manje više. Dakle, to je jedan neizostavni dio kad vi odete na teren gdje svojom nekakvim neposrednim opažanjem imate uvid u obitelj, uvid u ono kako živi korisnik. Ono što je naša intencija cijelo vrijeme je da se što više djelatnici uključe u taj rad na terenu, da su dostupni korisnicima. I ja vjerujem da sad svi naši korisnici jako dobro znaju ko su njihovi socijalni radnici, da su često u kontaktu i da su im oni sad bliski, jel? Pogotovo tim terenskim radom. Moji su svakodnevno na terenu, mi imamo dovoljno vozila sada, imamo dovoljno kadra, dakle da smo mi u mogućnosti sve te terenske zadatke obaviti onako kako je to propisano. Pretpostavljam da je većina tih zadataka vezana uz obiteljske nadzore, zar ne? Uglavnom je to tako, međutim i osobe s invaliditetom, dakle naši korisnici prava iz odjela za odrasle, dakle isto su oni koji često se obilaze na terenu i evo to je pogotovo i ovi koji primaju novčane naknade, dakle naši djelatnici su svi na terenu prije priznavanja svakog od tih prava obavezno rade očevide na terenu. Moramo spomenuti kako osim uredovnog radnog vremena od 7 do 15 sati vaši djelatnici imaju i svakodnevna, cjelodnevna dežurstva. Tako je, da nama je propisana obveza da uvijek moramo imati jednog djelatnika koji je dežuran i to se odnosi na hitne poslove koji rade od 3 sata, dakle od 15 sati ujutro do 7.
Prije su to bili najčešće situacije migranata, dakle djece bez pratnje roditelja, kad smo radili taj dio posla, a sad sve više u zaštiti djece, kaznenih djela koja su na štetu djece ili djece koja su počinitelji tih kaznenih djela, kad nemaju svojih zakonskih zastupnika, kad je u tim nekakvim situacijama je potrebna pomoć stručne osobe, onda evo, to su te situacije. Česti su slučajevi bili da policija nazove socijalnog radnika jer je neko pobjegao od kuće ili ne znam ja to... Pa, najlakše je to iskomunicirati sa socijalnim radnikom i onda u većini slučajeva kad razgovaram s djelatnicima, mi uglavnom sve znamo naše korisnike, znamo nekakve njihove navike, potrebe i onda u zajedničkom kontaktu to na kraju je jako dobro. Jel? Evo, kad pričam o ovom terenskom radu, sjećam se da smo isto u zadnjem našem razgovoru pričali o toj stigmatizaciji koja je, nažalost, moramo konstatirati, velikim dijelom i krivnja medija vašeg posla. Evo, pogotovo ovog terenskog rada. Da, velike su opasnosti na terenu. Dakle, vi ste, djelatnici su nezaštićeni kad odlaze na teren, ne znaju što ih očekuju, ne znaju kakve prostore odlaze, ne znate trenutnu situaciju korisnika. Dakle, nerijetko se događa da se radi o psihički bolesnim osobama koje nisu uzele terapiju. Događa se da ulazite u kuću gdje je prisutno obiteljsko nasilje, gdje neimaština, gdje siromaštvo. Dakle, to su nekakve specifične situacije na koje vi niste tog trena pripremljeni, vi ne znate u što idete. Mm-hmm. E, to je nešto što je jako teško kad obavljate svoj posao, a velika je uloga medija i svih drugih koji prenose nekakav dio posla koji centar radi. Dakle, a obično prenesu jednu stranu medalje. Da, i kad vi pozitivno sagledavate djelatnike centra, onda i taj ulazak i kod psihičkih bolesnih i kod osoba koje imaju poteškoće je ipak drugačije ga doživljavaju. To nije osoba koja je negativac, to je netko tko vam je došao pružiti pomoć. I zato je to jako važno. Dakle, važno je da se ta uloga socijalnog radnika jasno bude definirana i da se zna o kakvim se to ljudima radi. Dakle, da su oni tu radi tih ljudi kojima je pomoć potrebna. Moramo istaknuti da unatoč dežurstvu i radu vaših djelatnika na terenu, vjerujem, ne može se 24-satni nadzor nad svakom tom obitelji izvršiti. Tu dolazi do te podjele odgovornosti zapravo u koja je kamen spoticanja evo, kod ovakvih medijskih priča kakve smo imali i kod nekog zanemarivanja tu u Slavonskom Brodu prije nekoliko godina koja je bila puno po medijima. Trebalo bi iskristalizirati zapravo neke stvari, zar ne? Znate, ona osobna odgovornost svakog pojedinca tu izostaje. Uvijek je odgovornost centra za sve takve situacije kad se nešto dogodi. Ono što mi svi moramo znati da smo kao osobe sami odgovorni za ono što se događa u našem okruženju. Jel? Svaki susjed, svaka bliska osoba je dužna također prijaviti to centru. Mi nemamo onu čarobnu kuglu o kojoj ja stalno govorim, pa ćemo mi to sve prevenirati, jel, i sve znati o čemu se, gdje se što događa. Ono što je važno da se sve ovo što mi imamo i što imamo saznanja odradi kvalitetno i onako kako je to po pravilima struke. I mogu vam reći da se primijeti taj rad tijekom godina kad je kontinuiran, kad je kvalitetan, onda vi i na terenu nemate više takvih baš situacija. Dakle, i preuzimaju roditelji odgovornost za svoje postupke, preuzimaju susjedi odgovornost, preuzima šira zajednica odgovornost za ono što se događa u njihovom susjedstvu. I onda je samim tim olakšan i taj naš dio stručnog rada. Jel? Ali moramo svakako spomenuti onu pozitivnu stranu priče osim ovakvih događaja, da tako kažem, izoliranih. Puno puta su vaši djelatnici pomagali iznad svojih okvira nekim obiteljima da dođu do stambenih objekata, da, ne znam, poboljšaju im se uvjeti rada. Evo, i naša medijska kuća je godinama u suradnji s vama pokušala barem na neki način pomoći nekim obiteljima kojima ste vi smatrali kao ustanova da je potrebna pomoć. Da.
Nama to jako puno znači što televizija ima povjerenje u nas kad odabiremo obitelji. Uvijek su to zaista obitelji kojima je u tom trenutku najpotrebnija pomoć i mi evo i sad pripremamo akcije kojima ćete vi biti obaviješteni gledatelji. Dakle, to je nekakav dio, sastavni dio našeg posla. Ja bih voljela da mi svi skupa imamo malo više vremena i da se možemo više baviti tim dijelom, ali evo, to je negdje uz pomoć građana, uz pomoć televizije i drugih institucija, mi ćemo se rado uključiti i to sve izrealizirati. Evo da se vratim malo na kritike. Znači, često se u svom poslu susrećete s kritikama, govorim u odnosu korisnika i vaših djelatnika, u odnosu ljudi koji zapravo ne razumiju zakonske okvire na što imaju pravo. Možda da pojasnimo koji su to uvjeti propisani zakonom koji moraju ispunjavati građani da bi ostvarili pravo na određenu pomoć. Da, to je jako nezahvalno isticati i govoriti, ali vi onda uvijek imate ljude koji će reći e pa sad on ima istu bolest kao ja, on je dobio, a ja nisam i slične stvari. Ono što mi cijelo vrijeme građanima i što ih upućujemo, dakle mi imamo prijemni ured u koji svatko treba doći i ponaosob svoj problem izložiti da se vidi koja je to adekvatna pomoć i na što ta osoba ima konkretno pravo. Jel? Mm-hmm. Vi sad, nedavno smo u medijima čitali, dakle, osobe oboljele od karcinoma imaju pravo na doplatak za pomoć i njegu. Dakle, tome uvijek nije tako. Znači, ne mogu reći da svi karcinomi nisu jednako važni. Dakle, postoje uvjeti kad osim te primarne bolesti, osim zdravstvenog stanja, postoje drugi uvjeti da biste vi ostvarili određeno pravo. Jel, tu su nekretnine, tu su vaši prihodi, tu su članovi obitelji koji su vas dužni uzdržavati. Dakle, tu je niz nekakvih drugih još činjenica koje se uzimaju u obzir. Mm-hmm. Tako da je svaki slučaj ponaosob. Generalno gledajući, vi imate osobe koje nemaju sredstva za uzdržavanje. Oni imaju određena prava u sustavu socijalne skrbi, ali ona ne znači da su jednaka kao kod susjeda. Jel? Nije svaka obiteljska situacija ili svaka situacija samca jednaka. No, ipak lista prava koje građani mogu kod vas ostvariti je uistinu velika, pa evo, koje oblike pomoći socijalno ugroženi građani najčešće traže? Da. Ono što je najviše kod nas, to su sigurno zajamčene minimalne naknade, dakle to su one naknade kroz duži vremenski period osobama koje nemaju za osnovne životne potrebe, jednokratne naknade, dakle za prebrođivanje nekakvih kriznih situacija trenutno koje se događaju i svakako ove koje se odnose na zdravlje, dakle to su osobne invalidnine, tuđe njege i pomoć. Dakle, to je nešto što je najviše, a onda kod usluga imate najviše su usluge boravka i smještaja. Dakle, to je nešto što je ipak malo više nego sve druge usluge koje mi nudimo. Koliko zapravo građana, to je ona tema koja se uvijek nameće, koliko je zapravo građana kojima je pomoć centra uistinu potrebna, koji su ljudi u potrebi, a koliko je oni kojima je traženje financijske pomoći, da tako kažem, stil života? Uspijevate li razlučiti žito od kukolja? Da, uvijek imate jednih i drugih i uvijek je dobro pomoći ako nije to bilo prioritetno i to. Ja mislim da to stručni djelatnici jako dobro razlikuju. Dakle, mi točno znamo u sustavu kroz dugi niz godina praćenja i svega toga tko je tu osnovano, a tko ne. Dakle, ono što je važno i s tim osobama koje vi sad kažete kukolj, mi njih ne doživljavamo tako. To su ljudi koji trebaju pomoć, koji trebaju savjetovanje i pomaganje kako bi izašli iz sustava. Jel? I mi i na tom dijelu radimo kako bi ih osnažili, da oni više ne budu taj nekakav uteg, prvenstveno i za sebe, a onda i za cijelo društvo. No, morate priznati da ima neki koji možda poznaju bolje zakon o skrbi od vas kada je u pitanju traženje pomoći. Da, ja sam uvijek mislila da samo pravnici čitaju zakone, a ja sad vidim da je više svih drugih nego pravnika koji to vole, čitaju, izučavaju i pozivaju se na propise. Osim svakodnevnih usluga moramo spomenuti da često sudjelujete kao partneri i u raznim projektima lokalne samouprave, pa evo, što biste izdvojili? Ono što je najvažnije u zadnje vrijeme, to su ovi projekti Zaželi sa općinama. To je jedan jako dobar projekt. I kojeg svi hvale, moramo priznati. Da, evo, to je sad već ulazi negdje u drugu fazu, je li to sve skupa. To je nama svojevrsna prevencija na terenu.
smještaja korisnika, izdvajanja iz obitelji. Dakle, nešto što se pokazalo jako dobrim. Početci su uvijek bili sa određenim poteškoćama, sa određenim nedostacima i sad sve više što smo mi u kontaktu sa općinama, što imamo točno određene djelatnike koji svakodnevno imaju komunikaciju sa voditeljima projekta, to se jako dobro na terenu vidi. Jel? I veliki su pomaci u općinama u odnosu na skrb i taj suživot starijih osoba i osoba koje im pomaže. Jel? To je nešto što je baš iskočilo kao veliki, veliki pozitivni pomak, jel, u odnosu na, na nas. Mi imamo uslugu pomaganja u kući, ali evo kad je ona već na terenu, kad se koriste sredstva iz Europske unije, onda svi idemo ka pružanju takvih usluga. Drugo, mi smo partneri u jako puno projekata i udruga koje su izvan Broda, dakle koje su prepoznale negdje Centar za socijalnu skrb Slavonski Brod kao kapacitet za svoje nekakve projekte. Naši djelatnici sudjeluju, dakle, u edukacijama, u stručnim skupovima. Tako da je to jedna pozitivno, nešto što i mi dobivamo iz tih projekata jel, za nas, za osnaživanje stručnih djelatnika. Ja se nadam da će uskoro i centar biti nositelj nekog projekta, dakle da i mi pokažemo da možemo i da znamo i da idemo korak naprijed u ovoj našoj županiji. Evo, pitao sam vas na početku razgovora kako vi imate suradnju sa resornim ministarstvom, a evo sad vas moram pitati kako imate suradnju sa jedinicama lokalne samouprave ovdje na našem području. Dakle, sa svim ljudima kojima mi dolazimo direktno u kontakt, ja ne vidim nikakvih poteškoća. Ono što mi često, što nam je često pozitivno jel, u odnosu na naš rad i nekakvo priznanje našeg rada da naši saborski zastupnici, da naši članovi raznih odbora. Dakle, to su ljudi koji nas kontaktiraju, koji čuju naš glas, koji se zalažu za prava ovih ranjivih skupina. Dakle, to je nešto što je jako dobro, što sad u zadnje vrijeme vidi se, dakle, ističe se. I to i naši korisnici osjete. Jel? I ta suradnja može uvijek biti bolja, naravno, i sve to skupa, ali ja sam jako zadovoljna i ovim svim. I možda i u nama negdje problem. Mi smo vam previše zatvoreni u svoje papire, u svoje korisnike, u svoje predmete, tako da nismo toliko razasuti svugdje da imamo tu nekakvu neposredniju komunikaciju. No, svejedno u svom radu često surađujete, primijetio sam i sa udrugama, pa o kakvoj se suradnji najčešće radi? To su uglavnom suradnje gdje mi imamo zajedničke korisnike, dakle gdje oni brinu o našim korisnicima, da li se radi o boravcima, da li se radi o smještajima, da li o bilo kakvoj drugoj vrsti pomoći, jel? To su uglavnom suradnja na projektima i suradnja evo vezano za direktno za naše korisnike i iznalaženje nekakvih boljih i adekvatnijih rješenja za njih. I evo, na samom kraju razgovora spomenuli smo na početku emisije natječaj za posao. Možda da iskoristite ovu priliku i svim onim mladim ljudima koji možda sutra žele postati dio ovakvog jednog plemenitog, moramo istaknuti, sustava. Možda ukažete na neke pozitivne stvari rada u socijalnoj skrbi. Dakle, ono sve što mi radimo u sustavu socijalne skrbi za mene je izuzetno pozitivno. I ovo nije posao, dakle, to vam je poziv. Svi ljudi koji žive takav način života, koji imaju određene vrijednosti, to je sustav koji njima treba. Dakle, to je sustav koji će ih obogatiti, gdje će moći definitivno raditi ono što žele i vole. A priliku za pomoć drugima će itekako ima. Dakle, korisnika uvijek na svakom koraku ima. Evo, ja vam ipak na kraju razgovora želim da imate što manje posla i želim vam puno uspjeha u daljem radu i što više razvojnih projekata koje će pomoći društvenoj zajednici. Evo, ja sad opet na kraju ovog zaboravila sam, vjerojatno sam to trebala na početku reći, mi smo županija bez obiteljskog centra, a kako nismo skloni hvaljenju i svemu tome, dakle, negdje od 2006. su u cijeloj Hrvatskoj osnovani obiteljski centri, Brodsko-posavska županija tog centra nema. I mi smo evo sad prvi puta u 2020. godini na pragu otvaranja te podružnice obiteljskog centra, što je isključivo zasluga ovog centra, Centra za socijalnu skrb Slavonski Brod i potrebe prema našim korisnicima. Tako da se nadam da ćemo dobiti još jednu kvalitetnu podružnicu u kojoj će evo svi biti dobrodošli kojima budu te usluge trebale.
Evo, to su uistinu lijepe vijesti. Hvala vam na razgovor. Da, nema na čemu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste odvojili svoje vrijeme, bili uz program Slavonsko-brodske televizije. Lijepa pozdrav do sljedećeg četvrtka.